koračić u daljem rastu osnovice, ali i pokušavanju zadržavanja nekakve razine plaća. Ovih 4% sigurno, ako ne bude na jesen nekakvih daljnjih povećanja, a dogovoreno je rast plaća dalje, dogovoreno je u stvari pregovaranje o rastu plaća dalje, značilo bi, ako ne bude tog dogovora dalje, da naše plaće realno, iako nominalno rastu, realno će pasti. I sindikati javnih službi sigurno će učiniti sve kako bi razinu tih plaća pokušao zadržati. Ali mi je drago, iskreno to sam rekao gore, da prvi puta imamo promijenjenu paradigmu u odnosu na javne službe, koje je do sada uvijek bilo nekako, kad god se negdje spomenu uopće kriza i kada nešto liči na krizu i kada se iza brda valja neka, nešto sa K kao kriza, uvijek je prvi korak snižavanje plaća u javnom i državnom sektoru. Ovaj puta to nije tako. Tako da očekujemo nastavak pregovora, rast plaća, odnosno rast osnovice. Uvijek je, svi pregovori su nekakav kompromis, ali nije jednostavno pregovarati sa najvećim poslodavcem u Republici Hrvatskoj, to je Vlada Republike Hrvatske. I zato je važno ovim putem istaknuti zahvalu svim našim članovima, ne mislim samo na članovima nezavisnog sindikata, već naravno svim članovima javnih i državnih službi, zato što svojom članarinom financiraju pregovore. Hvala i na tome.